Ne prodajete proizvod, prodajete rešenje problema, odnosno emociju. Postoji ona čuvena da ljudi ne kupuju burgiju, već kupuju prostor gdje će okačiti fotografiju porodice. Emocije prodaju jače nego logika. Kako da vi koristite više emocija u marketingu? Evo jedne vežbe. Zapišite 3 najveća problema vaših klijenata. Za svaki napišite kako vaš proizvod rešava taj problem. Koristite reči koje koriste vaši klijenti, ne žargon. Zatim napišite rezultat koji se dobija kada se reši problem. Potom zapišite kako će se osjećati nakon toga. I na kraju zapišite budućnost bez tog problema. Na primjer, problem napetost u ramenima. Rešenje masaža. Rezultat skladniji izgled. Osjećaj sloboda. Budućnost graciozan hod uspravne glave. Dakle, možda nudimo masažu, ali zapravo prodajemo graciozan i slobodan hod. Isprobajte i javite rezultate.